Najbolji asistent Turske Super Lige u ovoj sezoni Haris Hajradinović prema pisanju turskih medija nalazi se na meti italijanskog Lazija. Hajradinović je sjajnim igrama u Kasimpaši privukao pažnju mnogih klubova, najviše se ističe interesovanje rimskog kluba. BH veznjak je ove sezone odigrao 33 službene utakmice, upisao je 3 pogotka i čak 16 asistencija, tako da i ne čude vijesti o mogućem odlasku iz Istanbula. Turski mediji navode da će Kasimpaša imati težak zadatak da zadrži kapitena kluba u svojim redovima i nakon ljeta ove godine, unatoč činjenici da igrač ima ugovor do 2026. godine.